Možete li nam nešto reći o suradnji sa pjevačicom Ilkim? Evo, mene prije svega želim da poselam sve cijenjene gledatelje. Evo jedna lijepa manifestacija otvaranje kulturnog centra u Visokom sa bratskom općinom Altındag iz Ankare. Ja sam kao ajmo reći neki vanjski saradnik svoje općine Visoko, a uvažena dama je saradnik u općini svoju Altındag. S obzirom da su naše općine sarađivale, tako smo i nas dve večeras izveli jednu prelijepu sevdalinku, staru bošnjačku, bosansku sevdalinku o Gazi Osman Paši. I evo, sudeći po reakcijama publike, mislim da im se svidjelo. Da li imate namjer u budućnosti sarađivati? Pa nikad ne znamo, s obzirom da puteva je mnogo, ja sam često u Turskoj i dosta izvođača iz Turske je ovdje, tako da su te saradnje neminovne, često surađujemo, pogotovo na ramazanskim večerama i večerima i druženjima, tako da vjerujem da će još biti ti susreta, pogotovo što su naše općine, općina Visoko je općina Altındag bratske i one će ostati još dugo vjerovatno u saradnji, tako vjerujem da će biti još slični projekat, ako ne ovdje onda u Turskoj. A imate li neke projekte koje trenutno vi radite? Mnogo je tih projekata, izdvojio bi novi spot za jednu pjesmu koja govori o pronalasku iskrene ljubavi, pjesma je produhovljena, također radim na pronalaženju starih bošnjačkih ilahija koje su pisale stari duhovni velikani u Bosni i Hercegovini, da to sačuvamo od zaborava, dakle i cijelo vrijeme radimo kroz sevdalinku na očuvanju kulturne tradicije Bošnjaka. Hvala vam puno. Hvala vam.